nedopuštena istina. Svjedok tužiteljstva svjedoči u korist okrivljenika. Tužiteljica odbacuje svjedočanstvo u cijelosti kao lažno. Na ročištu održanom 9.7.2024. s početkom u 9 sati, u jednom je trenutku došlo do negodovanja u sudnici, kako prenosi Indeks.hr. Naime, svjedok predložen od strane tužiteljstva, koji je trebao svjedočiti o tome kako su okrivljeni Marko Francišković i Natko Kovačević javno poticali na terorizam, na ročištu je pred sudom svjedočio da je prosvjed ispred HRT-a, na kojem je prisustvovao u funkciji interventnog zaštitara, doživio kao mirno okupljanje, te kako je na inicijalnom ispitivanju osjetio pritisak od strane policije. Pitanja su bila sugestivna, nametljiva i psihološka. Ja sam u kontekstu takvih pitanja davao takve odgovore. Svjedok također spominje kako je prije radio kao operativac u vojnoj policiji. Znam kako se to radi, kada se od osumnjičenika ili svjedoka želi dobiti neki iskaz, postavljaju se sugestivna pitanja. Ako je svjedok u tom trenutku nervozan ili labilan, on će davati odgovore kakve očekuju. Isti svjedok svjedočio je o Markovom pozivu okupljenima da se mirno raziđu. Tu sam večer radio kao interventni zaštitar. Obratio mi se Marko Francišković, a oko njega je bilo mnogo ljudi koji su nešto izvikivali, imali su neke svoje zahtjeve. Francišković je htio ući u studio i direktno se obratiti javnosti. Kada su čuli da ih nitko neće primiti, zamolio je prosvjednike da se mirno raziđu. Tužiteljstvo je dotično svjedočenje u cijelosti naravno odbacilo kao lažno, što iako predstavlja jedan komičan moment apsolutnog poniženja DORH-a, njihove lažne optužbe i cijelog montiranog procesa, razotkriva i mnogo više o samom slučaju, ali i medijima koji ga prate. Savršen primjer je naslov članka s portala 24 sata koji glasi: Francišković na sudu, svjedočili zaštitari, mnoštvo ljudi je nešto vikalo, Marko s megafonom. To je dio svjedočanstva koje novinari i urednici 24 sata smatraju ključnim za istaknuti svojoj publici. Da su ljudi vikali i da je Marko s megafonom. Večernji list i Indeks ipak su ovoga puta svoj posao obavili nešto profesionalnije, iako je i to daleko od onoga što bi u drugim okolnostima bilo za očekivati. Svjedok, pitanja tužiteljstva bila su sugestivna i osjećao sam se kao da me ispituje politička policija. HRT-ov zaštitar svjedočio na suđenju Francišković, tužiteljica: dali ste lažni iskaz. Pozivamo vas da navedene članke pročitate u cijelosti. Radi se o tome da je ovo svjedočanstvo slika cijele optužnice i cijelog montiranog procesa u kojem, usprkos javno dostupnim snimkama koje jasno i nedvojbeno otklanjaju svaku sumnju na poticanje na terorizam, režimsko tužiteljstvo inzistira na počinjenju tog teškog zločina bez jednog jedinog konkretnog dokaza. Narativ u samom startu već na klimavim nogama nisu uspjeli potvrditi čak ni probrani svjedoci samog tog tužiteljstva koji su trebali svjedočiti o navodno počinjenom zločinu. Podsjećamo da niti jedan od do sada ispitana tri svjedoka tužiteljstva nije svjedočio na štetu Marka Francišković i Natka Kovačevića. Obrana Marka Francišković i Natka Kovačevića tek treba predložiti svoje svjedoke koji će se ispitivati na narednim ročištima u nastavku suđenja. Prema pohvalno iskrenom svjedočenju današnjeg svjedoka, usprkos svim pritiscima, pronicljivim od umova, jasan je potencijal ovakvog suđenja u kontekstu aktivizma na putu borbe za slobode i prava koji iz dana u dan sve više gubimo. Mediji to kao dio uhodane režimske mašine dobro znaju, pa svoje karte nastoje odigrati maksimalno u korist režimskih interesa. No, u svojoj limitiranosti, u bezduhovljenosti i nesposobnosti,
Čak ni montirani proces ne mogu uvjerljivo montirati i njihov strahovito bezuman, izmišljen narativ očekivano im se raspada na svakom koraku.